Moja partnerica Nadja i ja smo krenuli sa Punamanijom 2011. Negdje za Uskrs 2011. Znači negdje 3,5 godine. Prvu godinu smo radile preko web shopa, prodavali smo sastojke za kućnu izradu sapuna. Međutim, sve više ljudi je pitalo broj jedan kako započeti, kako raditi. Puno pitanja koje nismo očekivali, pa smo odlučili početi s radionicama. A onda je se više ljudi pitalo i za gotove proizvode. Tako smo mi negdje nakon godinu i pol odlučili početi sa proizvodnjom. Sa prijateljicama i sa Punamanijom sam se upoznala sasvim slučajno prije 4 godine kada sam došla na jednu od njihovih prvih radionica sapuna. Kako sam bila nezaposlena, ponudila sam im svoju pomoć i zapravo je to bio početak našeg prijateljstva. Kada sam počela izrađivati te prve kozmetičke pripravke, one su prepoznale potencijal moje kozmetike i velikodušno su me ponudile da uđemo zajednički u ovu poduzetničku priču u smislu podjele uredskog i proizvodnog pogona, gdje su mi i financijski olakšale sam put, jer da sam morala adaptirati prostor prema posebnim zahtjevima minimalnima za proizvodnju kozmetike, nisam sigurna da li bi se odlučila na taj korak jer su financijska ulaganja strašno visoka. Nakon 3,5 godine na tržištu, ono što smo mi mogli savjetovati Gogi bilo je da broj jedan bude uporna jer je proces doista jako spor i jako na trenutke težak. Jako teško se u stvari pozicionirati na tržištu jer je trenutno na tržištu jako puno proizvođača prirodne kozmetike. Potrebno se na neki način izdvojiti i privući, znači onu baš točnu ciljnu skupinu i privući te kupce. Kao poduzetniku, početniku, najteže u ovom trenutku mi je doći do klijenata. Prvi korak u oglašavanju je bila izrada kvalitetne web stranice koja je ujedno i blog na kojem su objavljeni mnogi moji članci i ona je ujedno internet trgovina. Računam na usmenu predaju zadovoljnih kupaca koji će privući nove kupce. Liniju proizvoda sam razvijala točno 2 godine. Prijatelji, cijela obitelj su bili, hajmo reći, pokusni kunići. Damašćanska ruža, jasmin, tamjan, njemačka kamilica. Znači, to su sve mirisi koje sadrže moji proizvodi i tvore jedinstvenu mirisnu cjelinu koju jednom kad pomirišete ne možete više odoljeti. Mislim da je naš najpopularniji sapun upravo taj sapun sa izrekama koji smo počeli raditi kao suvenir za Kino Europu. Međutim, to se proširilo i na druge oblike, na poruke za vjenčanja, na nekakve personalizirane poruke. Sapun koji smo počeli raditi sa filmskim citatom izrastao je u nešto potpuno drugačije. Znači, radimo sapune po narudžbama, radimo za firme, za vjenčanja. Znači, radi se o personaliziranim sapunima koji su namijenjeni baš tom krajnjem kupcu. Biti poduzetnikom je zapravo vrlo izazovan osjećaj. Izazovan u smislu velike odgovornosti, ali ti pruža jedan osjećaj slobode koji se ne može s ničime usporediti i zapravo ne bih mijenjala ovaj posao za bilo koji drugi.